pomorsko dobro ide dalje, ali kroz novi plan upravljanja pomorskim dobrom. O čemu se radi? Današnjim danom radimo jedan veliki iskorak u budućnosti zaštite pomorskog pojasa i ne samo pomorskog dobra, nego cjelovitog pomorskog pojasa na području Splitsko-dalmatinske županije. Jedni smo od rijetkih, uistinu na Mediteranu, koji smo pokrenuli ovaj, a ja ću ga nazvati svojevrsni master plan pomorske obale na Splitsko-dalmatinskoj županiji. Na današnjem početku radionici bit će svi predstavnici otočnih lokalnih zajednica, u srijedu će biti predstavnici svih kopnenih lokalnih zajednica koji imaju doticaj sa morem i pomorskim dobrom, a 23. će biti treća radionica koja će biti zainteresirana javnost, struka i svi oni koji imaju nešto reći na ovom pitanju. Moram kazati da ne veseli izgleda, ponovit ću svojevrsnog master plana obale na području Splitsko-dalmatinske županije. Znate da je pomorsko dobro učinilo jedan veliki iskorak u uređenju i vođenju brige o devastaciji pomorskog dobra. Ali je potreban zaista jedan sveobuhvatan plan kako bi ne samo radili prevenciju, nego bi i preventivno djelovali na način da ne može netko devastirati ono što je prirodna ljepota, ono što ja obično kažem u najljepšem dijelu ove zemaljske kugle, a to je naša Splitsko-dalmatinska županija. Svojevrsni plan će biti sveobuhvatan. On će kako ekološki, tako urediti i odnose u turizmu, u ribarstvu, u brodogradnji, u svemu onome što je potrebno za funkcioniranje uređenog područja onako kako to predvidi struka. Ja se iskreno nadam, kada ovaj dokument ugleda svjetlo dana, da će to biti svojevrsno ogledalo ne samo u Hrvatskoj, nego na području cijelog Mediterana. A kad bi trebao gledati? Danas je tek inicijalno početak, danas je tek prva radionica sa načelnicima i predstavnicima lokalnih zajednica sa otoka. Zatim naslijede ove druge, kako sam već rekao, i onda će struka izraditi nacrt prijedloga, a zatim će proći sve te faze koje treba biti, usuglašavanja, javna rasprava, studije, sve ono što je potrebno. Ja ne očekujem da ćemo mi u ovom mandatu završiti taj plan obalni, ali očekujem da će on, kada bude verificiran i ugleda svjetlo dana, biti ogledni primjer, rekao sam, ne samo u Hrvatskoj, nego i na Mediteranu. I očekujem da će to biti svojevrsna biblija ponašanja na pomorskom dobru u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Radionica, odnosno radionice, su predviđene u tri dijela. Prvi dio danas vi, predstavnici i načelnici, da načelnici otočnih lokalnih zajednica. U srijedu su, mislim, lokalne zajednice kopnene, ali koje imaju doticaja sa morem i pomorskim dobrom. Na stranu pokrećemo i ovu. Pokazalo se da aplikacija i projekt pomorsko je dobro. Međutim, ovo je temeljni dokument kada ugleda svjetlo dana. Zato vas, poštovane kolege, a vidim da većina vas se na neki način zabilježi u ovoj aktivnosti i nadam se u istinu ponovit ću svojevrsnu Bibliju upravljanja pomorskim pojasom u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Želim vam uspješan rad i molim vas, kolege drage, uključite se ne samo danas, jer je ovo samo radionica, ali u sljedećim fazama izrade ovog dokumenta uzmite